Visoke cijene stočne hrane i žitarica učinile su skupljim i tradicionalni svinjokolj, i to značajno skupljim. Cijena tovljenika kreće se od 5 maraka do 6,5 maraka po kilogramu, dok je prošle godine cijena bila oko 3 marke. Neki odustaju od svinjokolja zbog visokih cijena, ali za većinu to nije samo dio tradicije, već i potreba. To je potreba, nije to sad nešto, ono kako se kaže, prestiž neki, to je potreba, ali skuplje daleko, skuplje za neki 30%. Bubam, sad prošle godine ranjenih 200 kila, 700 maraka, sad je 1000, recimo 1100 maraka. Baš je skupo, a srećom plate svi ćete. Situacija je dosta teška jer je istočni fond ozbiljno narušen, kažu u klaonicama, i sve je manje uzgajivača stoke. Manje posla i za one koji vrše usluge klanja. Već je uveliko trebalo početi sezona klanja, to se ne dešava jer je uistinu skupo. Evo, po posljednjim informacijama sam čuo da ljudi, odnosno proizvođači, cijene svinje za klanje i po 5 maraka, što je to stvarno mnogo skupo za naš standard i mislim da je to neizvodljivo da jedno domaćinstvo može da uzme takvu jednu svinju 200 kila koja košta 1000 maraka. Jedno je sigurno, ako ste se odlučili za svinjokolj, obavezno odnesite meso na provjeru zdravstvene ispravnosti, jer trihinela nije nešto što se treba olako shvatiti i zato uzrak mesa treba odnijeti na pregled u ovlaštenu veterinarsku stanicu. To svakako treba biti obazriv, jer svjedoci ste da smo i u novije vrijeme imali trovanje, bilo je u novije vrijeme zabilježenih slučajeva gdje su ljudi oboljeli od trihinele koji su konzumirali suhomesnate proizvode zaražene trihinelom. Klinička slika kod ljudi zna biti od relativno lake pa do dosta teške kliničke slike, čak nekada i sa ishodom naravno koji niko ne očekuje, vrlo rijetko, ali zna se desiti. Biće i čvaraka i slanine, samo što ove delicije polako postaju luksuz, a svinjokolj možda i prošlost.